Motociklisti su jedna od najugroženijih skupina u prometu. Na automotodromu Grobniku održana je akcija Motociklom u život. DVD u Kupjak predano novo vatrogasno vozilo, čiju je nabavku sa po 36 tisuća eura sufinancirala Primorsko-goranska županija i općina Ravna Gora. Bogat zabavni i kulturni program na jubilarnom 500. krčkom sajmu Lovrečeva. Boćar Marino Miličević na nedavno održanom svjetskom prvenstvu osvojio je čak 3 medalje. Danas je održan prijem u županiji. Vrijeme sutra u prvom dijelu dana promjenjivo oblačno, lokalno i kiša, zatim sunčanije. Motociklisti su jedna od najugroženijih skupina u prometu. Preventivno-edukativna akcija Motociklom u život, organizirana na Grobničkom autodromu, ima za cilj podizanje svijesti o sigurnosti motociklista u prometu. Točno 20 godina počeli s ovom akcijom, a povod je bila jako loša statistika u toj godini, kada je na cestama Primorsko-goranske županije poginulo 42 vozača, međutim 15 među njima su bili motociklisti. To nas je potaknulo da toj kategoriji sudionika u prometu, kao i na vrlo ranjivoj skupini, posvetimo punu pažnju i tako se rodila akcija Motociklom u život. Čitava akcija je bila zamišljena kako bi se podigla sigurnost u prometu. Mi smo od početka pokušali ne preplašiti nikoga, odnosno ne odvraćati ljude o vožnji motorima, jer to je zaista veličanstven doživljaj, nego ih nagovarati da budu što oprezniji radi sebe samih i radi drugih tijekom vožnje na motoru. Uz pješake, motociklisti su najugroženija skupina u prometu. Prošla godina isto tako je bila za motocikle jako, jako tragična. Imali smo 28 poginulih na našim cestama. Od tih je 11 bilo motociklista. Većina njih su poginuli radi svoje greške, tako da statistika ukazuje. Jedan motociklista, jedan mopedista su stradali radi tuđih grešaka, međutim, ipak načelno najveća odgovornost je u njima samima. Razlozi za visoku ugroženost uključuju slabu vidljivost motociklista, nepoštivanje prometnih pravila i nedostatak zaštitne opreme. Međutim, ipak načelno najveća odgovornost je u njima samima. Razlog tome je što je aktivna i pasivna sigurnost tih sudionika u prometu na nižoj razini i što je percepcija svih elemenata sigurne vožnje jako problematična, jako dubiozna i zahtjeva jako puno angažiranja, tako da eto i nas savjet i mnogi drugi subjekti u našoj županiji i šire daju svoj puni doprinos da se toj kategoriji sudionika da posebna pažnja. Jedna od takvih akcija je ova Motociklom u život, znači nastojimo sve kategorije vozača obuhvatiti. Ovom kategorijom su oni koji su najranjiviji u prometu, budući da znamo da nekako postotak od 30% stradalih u prometu upravo čine motociklisti. Danas je bio taj edukativni dio, teorijski, a upravo se odvija i praktični. Povećanje svijesti o sigurnosti, edukacija i promicanje odgovorne vožnje ključni su za smanjenje broja nesreća i zaštitu života motociklista. I zato ovakve akcije. Mi želimo ljudima skrenuti pažnju da uz samo malo umjereniji ritam i uz malo više pažnje, te poštivajući propise i o sigurnosti, mogu zapravo i dalje jednako uživati ili skoro jednako uživati u vožnji motora, a pritom puno manje ugrožavati sebe same. Ponavljanje staroga gradiva, ali opet upoznavanje ovih stvari. Dosta smo toga naučili, noga vidjeli što se sve može dogoditi i šta trebamo napraviti da to preveniramo sve. Jedno predivno iskustvo, svima definitivno preporučam da ko nije prošlo da to prođu, neće ni malo pogriješiti. S Grobnika je stoga i danas poručeno. Smanjimo broj nesreća kroz edukaciju i odgovornu vožnju. Vozite oprezno i čuvajte živote. Dobrovoljno vatrogasno društvo Kupjak dobilo je novo vatrogasno vozilo na koje se čekalo više od 20 desetljeća. U nabavi je pomogla županija novčanom potporom u iznosu od 35 tisuća eura koja će biti isplaćena u 3 rate. Opremljenost je značajno veća nego što smo imali do sada, tako da, na primjer, od nekih stvari koje su vidljive ovako na prvu je možemo prevoziti ljestve na vozilu, možemo samostalno rasvijetljati mjesto intervencije i imamo samo izbavno vitlo i pogon na 4 kotača što do sada nismo imali. DVD Kupjak trenutno ima 45 članova, od kojih je čak 10 u podmlatku društva.
S obzirom da Kupjak ima negdje oko 200 stanovnika, mi smo sasvim zadovoljni sa brojnošću članova. Od intervencijama moramo istaći da nam je sve češće su one ne požare, nego one koje se tiču recimo utjecaja prirode, poput srušenih stabla na cesti, popravka sanacije krovova, poplavljenih objekata. Svoje prvo vozilo dobrovoljno vatrogasno društvo dobilo je tek 1976. gotovo 50 godina nakon osnivanja. Ono je danas eksponat hrvatske vatrogasne povijesti. Vatrogastvo ima dugu tradiciju u našem kraju. Koliko je meni poznato, prva vatrogasna postrojba naše države je u Rijeci bila. Ove godine i lani smo zapravo dobili sredstva da se zanovi dio voznog parka diljem naše županije, tako da smo ovdje malo učestvovali sa vama, ali nabavljamo i dobar dio autocisterni koji će biti uskoro isporučene i za naše otoke i za riječku profesionalnu vatrogasnu postrojbu. Novo vozilo blagoslovljeno je kako bi čuvalo sve vatrogasce i članove društva Kupjak, koje ove godine slavi 95. obljetnicu osnivanja. Ja sam išao u društvo sa 14 godina. I onda mi je tata rekao, kad ide vatrogasa po cesti, skini kapu i pozdravi ga, jer će ti pomoć kad će biti najteže. Izniman je ovo napredak za vatrogase Gorskog Kotara, sve one koji su u dobrovoljnim društvima i ulažu svoje vrijeme za sigurnost zajednice. Saborski zastupnici iz redova SDP-a s područja Primorsko-goranske županije napravili su osvrt na početak rada 11. saziva Hrvatskog sabora. U proceduru su uputili tri konkretna prijedloga. Prvenstveno zakon o mirovinskom osiguranju kojim želimo osigurati dostojanstven život našim umirovljenicima. Drugi prijedlog je izmjena Kaznenog zakona članka 307a. A koji je Plenkoviću poslužio da se omogući zabrana iznošenja u javnost saznanja o kaznenim djelima prvenstveno HDZ-ovih prvaka i da se sankcionira one koji se drznu u javnosti progovoriti o HDZ-ovoj korupciji. Radi se o popularnom Lex AP-a koji je, naglašava Ahmetović, usmjeren na istraživačke novinare. Još će uputiti u proceduru zakon o izmjeni zakona o provedbi uredbi Vijeća Europske unije iz 2017. godine. Prva tri koraka nakon formiranja Sabora će biti upravo ova tri koraka i mi svoja obećanja ovime i izvršavamo. Ja vam mogu najaviti da će ovakav oblik razgovora sa vama biti kontinuiran. Dakle, prije i poslije svake sjednice Hrvatskog sabora, mi saborski zastupnici iz Primorsko-goranske županije, nas šest, ne uvijek u istom sastavu, ćemo prezentirati što i kako radimo i odgovarati na vaša pitanja, naravno, u interesu građana. Pohvalili su se SDP-ovci kako su prisutni u saborskim odborima koji pokrivaju gotovo sva ključna područja života građana Hrvatske. Tako da smo dobili, članovi smo ili predsjednici i potpredsjednici Nacionalnog vijeća za praćenje provedbe strategije suzbijanja korupcije, Odbora za gospodarstvo, Odbora za Ustav, Odbora za turizam, Odbora za pomorstvo, promet i infrastrukturu, Odbora za zdravstvo i socijalnu politiku, za obrazovanje, znanost i kulturu, za ravnopravnost spolova. Predsjednik županijske organizacije SDP-a postao je potpredsjednik Odbora za gospodarstvo i član Odbora za turizam. Kao član saborskog odbora za gospodarstvo promovirat ću gospodarstvo i član odbora za turizam kao vrlo važnu gospodarsku granu i zapravo naglašavati koliko je pošteno poduzetništvo, kvalitetna gospodarska struktura bitna za razvoj zemlje, a samim tim i za izazovna radna mjesta za mlade ljude. Naglasio je Lukanović kako vrlo često svjetonazorske teme zauzimaju dominantno vrijeme u Saboru i u sjenu bacaju važna pitanja poput izvješća pravobraniteljice za djecu. Ja sam novi saborski zastupnik, moram biti iskren, nisam često niti pratio saborske sjednice, pa moram reći da sam u ovom prvom izdanju, nakon ove prve sjednice, u nekim trenucima je to za mene pomalo bilo i šokantno, moram biti iskren. Dodao je kako duboke podjele pogubno utječu na perspektivu, razvoj i kvalitetu života. Unatoč tome što Plenković stalno ponavlja, na izborima je više od 60% građana tražilo promjenu. Tražilo je da HDZ i Plenković odu s vlasti jer su izvor korupcije, a to je najveći razlog demografskog pomora Hrvatske. Korupcija tjera mlade iz Hrvatske. Naglasili su kako dobrobit građana Hrvatske nije ničim ograničena, te da će biti vrlo glasni u zaštiti manjina.
jedan od najstarijih i najposjećenijih manifestacija na Jadranu, koja privlači na desetine tisuća domaćih i inozemnih gostiju, Krčki sajam Lovrečeva i ovog ljeta će se održati na otoku Krku, i to po jubilarni 500. put. Tim povodom smo priredili izuzetno bogat kulturno-zabavni program. Međutim, svakako u samom centralnom dijelu naše manifestacije je sajam, sajam koji se održava tijekom tri dana na nekoliko lokacija u gradu, sajam lokalnih proizvoda, autohtonih proizvoda otoka Krka, grada Krka, također i iz drugih dijelova Hrvatske nam dolaze izlagači. Broj godina mislim da govori o tome koliko je ta manifestacija itekako značajna za naš imidž, koliko je postala prepoznatljiva, odnosno koliko ju ljudi, a u ovom slučaju mi govorimo o gostima, sad vole. Mislim, ovakve manifestacije poput Krškog sajma prije svega našu tradiciju, odnosno ono u čemu smo autohtoni, drukčiji, na neki način prikazuju gostima. A Krčki sajam je uistinu postao posebnim i kultnim. Održao se punih 500 godina, a njegovo odvijanje nisu uspjela zaustaviti ni ratna zbivanja kroz povijest. Prvi sajam je održan 1524. godine i to odlukom providura Grimanija, koji je odobrio da se sajam, koji je već i neformalno i prije toga održavan u različitim prigodama, da se formalizira i da se odlukom providura organizira na području grada Krka od Poljane Svetog Lovre do Marine, znači na sličnom prostoru na kojem i danas postavljamo izložbene i poduzetničke štandove. I ove godine posjetitelje očekuje bogat zabavno-kulturni program. U sklopu svoje svjetske turneje nastupit će Gypsy Kings, predvođeni Andreom Reesom, no tu se mogu naći jaka imena s domaće scene, Petar Grašo i Parni Valjak. Kod glazbenika vam je jedna stvar, barem kod nas je prisutna, to metnite nas na binu, dajte nam našu opremu i publiku koja je dobre volje i mi ćemo biti sretni i prenijeti tu sreću na publiku. Imali smo iskustvo nastupa na Krškom festivalu, riva je bila puna, vjerujem da će biti ponovo i mogu samo obećati da ćemo dati sve od sebe. Krčki sajam se održava u tradicionalnom terminu od 8. do 10. kolovoza, a svi koncerti i programi su besplatni za sve posjetitelje. U Uvali Polje na Kamenjaku je održana tradicionalna i nezaobilazna fešta od rakije. Po ovoj ukusnoj deliciji premantura u općini Medulin nadaleko je poznata. Rakovi su u prošlosti bili spas od gladi za mnoge generacije premanturaca, a često su se dijelili čak i besplatno. Nekoć bi tek jednim spuštanjem mreže vješti premanturci mogli uloviti i 200 primjeraka. No posljednjih godina ovdje gotovo da ih i nije bilo. Osim što su ultimativna morska delicija, rakovi su veoma osjetljiva bića te indikatori čistoga mora. Brodeto od rakova i sipa radio se u Velikoj Padeli. 50 kila luka, mora ga diska sat vremena. Prvo smo ga posolili da malo luk popusti to. Onda smo stavili sipe, malo vegete, malo papra. Oni sos smo posolili luk da dođe mekši. I onda smo stavili sipe, vina, 6-7 litra vina i 3 tube oni konzerve i oni vode. I to se polako oni kuha. Rakovi? I oni rakovi, 60 kila rakova. Ovogodišnja fešta okupila je iznimno velik broj posjetitelja obzirom na lijepo vrijeme i da se brodet u Spalentu posluživao besplatno uz kupnju pića 2 decilitra vina za 2 eura, pa se za porciju čekalo u podužem redu. A na kraju su neki ostali i bez nje. Oni koji su imali te sreće i došli do svoje porcije nisu krili oduševljenje. Super je. Super je, odlično. Prvi put smo, super je. A odakle ste? Iz Slovenije. Slovenije. Da. Super je. Učinili smo u Medulinu i vidjeli smo reklamu. Odlično. Fenomenalni. Jako dobri. Jako dobri. Ulazite svake godine? Ne, ali od sada svake godine, sigurno. Posjetitelji su imali priliku upoznati se i sa tradicionalnom pripremom raki na fraški, odnosno vatri, uz priču ribara koja ih je povela kroz bogatu povijest premanturskih raki i račica. Treba dosta fraške, napravi vatru, žiravu, zakopati unutra i onda se one lijepo ukuhaju unutra nakon pola sata i budu
perfektni budu. Mislim da si vidio da su oni cijeli, da nisu izgoreni, a unutra su kuhani, pečeni, još je ona voda, njihova ona materija i sve ono bijelo meso lijepo napravljeno i oni su vrhunski za jest, super. Šiorđani kaže da su rakije pripremljeni na fraški najbolji. Još tijekom minulih stoljeća premanturski ribari su na jedra i vesla prevozili rakove do trga San Marco u Veneciji, gdje je njihov dolazak bio oglašavan zvonima. Primarno javna ustanova Kamenjaka organizirala je eko akciju čišćenja podmorja u Uvali polje, gdje nam se odazvala udruga Eko More iz Medulina sa svojih 15 ronica gdje se vršilo čišćenje podmorja. Nakon toga imamo znači jednu izložbu edukativne prirode gdje smo izložili našim posjetiteljima znači priču o premanturskim ribarima i rakima. I evo sad nastavljamo znači sa samom manifestacijom, sa samom feštom. U glazbenom dijelu programa nastupili su uz veselu izvedbu Jakov Laj i Klapa Kambi, koji su stvorili pravi mediteranski ugođaj u kojem su posjetitelji uživali do kasnih večernjih sati. U Rovinju je u tijeku drugo izdanje Istarskog lutkarskog festivala Abrakadabra. U sklopu trodnevnog festivala rovinski trgovi, ulice kazališta Antonio Ganduzio i multimedijalni centar živjet će u znaku lutkara, lutkarskih kazališta, predstava i radionica. Bogat međunarodni program namijenjen je publici svih generacija, a ulaz na sve programe je besplatan. Abrakadabra je otpočela jučer veselom povorkom lutkara i vrtičaraca, koji su krenuli s trga na Lokvi preko ulice Carrera, stigli do kazališta Ganduzio, gdje se odvija većina predstava. Cijeli festival će biti koncipiran tako da će dio predstava biti koje moraju biti u zatvorenom u kazalištu Ganduzio. One koje mogu igrati na otvorenom bit će vani, bit će nam veselo, dinamično. Gostuju nam lutkarsko kazalište iz Rijeke, lutkarsko kazalište iz Zadra, kazalište Zorin dom, teatar Naranča Pulski i ono što je posebnost našeg festivala je sljedeće, dakle festival je od prve godine nastao u suradnji sa Akademijom za umjetnost i kulturu iz Osijeka, koji jedini u Hrvatskoj u biti obrazuju glumce, lutkare. I studenti sa Akademije će imati završne ispite u obliku predstava u sklopu našeg festivala. Pored toga organizirat ćemo i radionice žongliranja ove godine za naše mališane, koje će isto tako voditi profesori i studenti sa Akademije. Tako da ćemo u naše tri osnovne škole organizirati 3 dana radionice žangliranja na otvorenom, koji će opet proći nekoliko razreda. Sutra u Ganduziju se u 9 te u 10 sati izvodi predstava Geronimo Stilton, Pustolovina u Mišoj školi, Zakon teatra iz Karlovca, dok je u 12.30 na programu predstava Requiem za vještice, Akademije za umjetnost i kulturu iz Osijeka. U 19 sati počinje predstava Priče iz davnine Pulskog teatra Naranča. Marina Miličević potpisnik je svih triju hrvatskih medalja osvojenih na nedavno održanom svjetskom prvenstvu u bočanju u Francuskoj. Prvenstvo je bilo jako naporno. 4 dana, sve te 3 trke, svaki dan maksimalan napor i stvarno je bilo jako naporno. A uspio sam to nekako izdržati. Malo je to, opet ponavljam, žal za tim finalom da nisam uspio svojim srijom to zlato. Eto. Fali ta zlatna medalja jer to uvijek je želja osvojiti set medalja. A posebno radi toga jer 3 medalje na svjetskom prvenstvu, jednom svjetskom prvenstvu praktički niko nije osvojio u muškoj seniorskoj konkurenciji. Na prijemu u Županiji je više puta istaknuto bočanje kao najtrofejniji sport, te važnost sportaša koji promoviraju Županiju. Zaista smo ponosni da evo, sportaši iz naših krajeva su članovi reprezentacije i ostvaruju tako divne rezultate. Mi kao Županija uvijek skrbimo onim najmlađim sportašima, skrbimo do omladinskog pogona i svakako nagrađujemo sve one koji su s našeg područja ostvaruju tako prekrasne rezultate. A sam Marino ima zavidnu kolekciju medalja s velikih natjecanja u svim disciplinama.
izvanredan rezultat, a kroz njegovu povijest i to bih htio istaknuti, da znate, on je sve ukupno osvojio 21 svjetsku medalju. Od toga 5 puta je bio svjetski prvak i to ne samo u indisciplinama gdje se trči. U kolekciji su još 3 srebrne medalje, 12 brončanih kao i jedna brončana medalja s mediteranskih igara. On je iznimno skroman dečko i ja bih htio stvarno par riječi reći o njemu. Dakle, on dolazi iz Gornjega kraja, jako rano došao je u školu boćanja Čede Vukelića na Vežicu. I jako rano je uspio doći na jedan takav nivo da je praktički od 2008. u reprezentacijama. Od kadetske sve do seniorske reprezentacije, a prije 2 godine postao je i trener boćanja kako bi svoje znanje i nakon igračke karijere počeo prenositi na mlađe. Za boćanje je ovo velika stvar. Dakle, evo, ja se uvijek veselim kad dođemo u mogućnost da medijima nešto reprezentativno ispričamo o našem sportu. U našoj županiji on je stvarno jako razvijen, imamo dosta dobru infrastrukturu, normalno da uvijek tražimo više. Hrvatski reprezentativac tako je u Francuskoj osvojio pojedinačnu brončanu medalju u brzinskom izbijanju i 2 srebrne u mješovitim štafetama zajedno s Rijom Vojković te u muškoj štafeti s Darijanom Živolićem. Kadeti Rijeke jubilarnu 70. Kvarnersku rivijeru otvorili su uvjerljivom pobjedom od 3-0 protiv Pomorca. Nakon početnog odmjeravanja snaga domaćine je načeo Dominik Tači eurogolom 8 minuta prije kraja poluvremena. Tači se u nastavku još jednom upisao u strijelce, a sudjelovao je i kod 3. pogotka Rijeke, čime je stavljena točka na i ove utakmice. Iako konačni rezultat sugerira laku pobjedu Rijeke, bila je ovo teška utakmica s čvrstim protivnikom, a to nam je i potvrdio Ivan Lajtman, trener kadeta Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. Izuzetno neugodna utakmica, znali smo da će biti tvrdo teško, znali smo da su domaćini, da će biti visoko motivirani protiv nas. Do tog prvog pogotka stvarno je bilo teško, branili su se odlično, čak par puta i zaprijetili iz nekakve tranzicije. I uveliko nam je taj prvi pogodak Tačija onako olakšao stvari. U početku drugog poluvremena odmah smo na vrijeme izrealizirali i drugi pogodak i onda normalno utakmica išla u smjeru da je onako malo se igralo napad na napad, gdje smo imali još dosta prilika za postići još koji pogodak više. Nema šta, svaka čast dečkima, trebamo se rekuperirati. Mi smo počeli početkom drugog poluvremena raditi nekakve izmjene. To su dečki koji imaju puno utakmica ove sezone u nogama, što za juniore, što za kadete, što za kadete 2. Tako da gledat ćemo u tom smjeru kao da pokušamo i što je bolje moguće rekuperirati za sutra i da probamo sutra protiv Istre. To će biti bodovi. Tako je, to će biti duplo važni bodovi. Kaže trener da je bilo dosta teško do tvog pogotka, jako ti dobro sjela ona lopta, lijep pogodak. Da, protivnik je bio jako tvrd, teško je bilo stizati u neke šanse, te eto, mojim pogotkom nekako se i protivnik otvorio, te uspjeli smo samo nastaviti niz.